Dobar dan! Dobrodošli na naš sat matematike. Danas ćemo ponoviti vezu množenja i dijeljenja. Pa prisjetimo se. Ako umnožak podijelimo jednim faktorom, kao rezultat dobit ćemo drugi faktor. Na primjer, 2 puta 10 jednako je 20. Prvi faktor nam je broj 2, drugi faktor nam je broj 10, a umnožak, odnosno rezultat, je broj 20. Kada taj umnožak, broj 20, podijelimo prvim faktorom, brojem 2, kao rezultat dobit ćemo drugi faktor, odnosno broj 10. A kada umnožak podijelimo drugim faktorom, kao rezultat dobit ćemo prvi faktor. Evo još jedan primjer. 3 puta 2 jednako je 6. Prvi faktor je broj 3, drugi faktor je broj 2, umnožak je 6. Kada umnožak, broj 6, podijelimo drugim faktorom, brojem 2, kao rezultat dobijemo prvi faktor, broj 3. Kada umnožak podijelimo prvim faktorom, kao rezultat dobijemo drugi faktor. Sada stisni pauzu na ovom videu, otvori bilježnicu i napiši naslov ponavljanje. Kada napišeš naslov, pokreni ponovno video. Sljedeće zadatke riješi u bilježnicu, tako što ćeš, kada se napiše zadatak, pritisnuti pauzu, riješiti zadatak i onda ponovno pustiti video. Zadaci su sljedeći. Kaže, najprije pomnoži, a zatim umnožak podijeli prvim i drugim faktorom. Onako kako smo to sada radili u ova dva primjera. 6 puta 2 jednako. Ako si dobro riješio ili riješila ovaj zadatak, kao rezultat 6 puta 2 dobit ćeš broj 12. Nakon toga, taj umnožak moraš podijeliti prvo prvim faktorom, a onda ga podijeliti i drugim faktorom. U drugi red napišeš 12 podijeljeno sa 6 jednako je 2, a u treći red napišeš 12 podijeljeno sa 2 jednako je 6. Drugi zadatak. 4 puta 2 jednako. Ako si dobro riješio, rezultat 4 puta 2 dobit ćeš broj 8. Taj umnožak ćemo prvo podijeliti prvim faktorom, pa onda drugim. Znači u drugi red pišemo 8 podijeljeno sa 4 jednako je 2. A u treći red pišemo 8 podijeljeno sa 2 jednako je 4. Treći zadatak. 2 puta 9 jednako. Ako si točno riješio, rezultat koji ćeš dobiti je broj 18. 2 puta 9 jednako je 18. Kada taj umnožak podijelimo sa njegovim faktorima, dobijemo sljedeće. 18
podijeljeno sa 2 jednako je 9. A 18 podijeljeno sa 9 jednako je 2. Četvrti zadatak. 2 puta 7 jednako. Ako si dobro riješio, dobio si da je 2 puta 7 jednako 14. U drugi red pišemo 14 podijeljeno sa 2 jednako je 7, a u treći red pišemo 14 podijeljeno sa 7 jednako je 2. Mislim da ovo nije teško. Sada ću ti dati još zadataka za riješiti u bilježnicu. Ovi zadaci su brojevima s kojima još nismo radili dijeljenje. Ali nema veze. Ako pratiš pravilo, bit će ti lagano. Pa pokušaj. 3 puta 4, 9 puta 5, 7 puta 3 i 6 puta 5. Kada riješiš zadatke u bilježnicu, ostaje ti još riješiti zadatke iz zbirke zadataka. Sretno!